Panda. I got broads in Atlanta, just took the lean in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. I pozdrav svima ljudi, ja sam Stefan, a vi gledate novu epizodu na mom kanalu. Danas igramo Outlast i nastavljamo tamo gdje smo stali, idemo continue i krećemo. Znači u prošloj epizodi sad možemo ući u ovaj security room i ne, pogrešno dugme, znači ovdje smo stigli i sad možemo ući konačno. U redu, znači stigli smo evo ovdje, evo tastatura. Tak će neko iza leđa da mi dođe. Ideš. Moram malo da smanju reći. Restart the generator. Čekaj. Šta ja sad trebam raditi? Sad šta ja sad trebam raditi ovdje? Moram otvoriti ovu. To je on se sakrije ovdje. Čekaj, ste vidjeli ovo se vrata bilo otvorilo. Samo Degenerator. Uglavnom, znači trebamo sad naći generator neki, ali gdje se nalazi? Treba skočiti. Kad skoči gdje se to nalazi sad? To mora biti ovdje. Nije ni ovo. Generator. Samo da vidim nešto. Return to game. Pa kako sad, gdje se to nalazi? Krenuo sam iz početka i sad idemo sve ponovo, znači sad sam uglavnom skonto šta treba uraditi, znači ovdje na kameru vidio ovdje drugi sad znači treba nisam ovdje. Kakva me sudbina čeka.
Da, sam mogu izaći. Okej. Izašao sam. Sad idemo da nađemo generator, iako ne znam gdje je. Uglavnom, ovo bilo malo strašno, jeste, priznajem. Sada trebam ići dole, u podrum ili ne. Gleda da. Ili ipak ne. Da, ovo ne može se otvoriti, tako da. Ili? Oho, vidi. Aha, evo, našli smo ovdje. Ovu. Idemo dalje, znači, tako imam osjećaj da će nešto iskočiti. Ali evo, znači ovaj zvučnik ovdje ubija. Trebam, ja mislim sad gdje trebam ići, ja mislim da je vamo isključio mi se prijatelj sa Skype-a. To se čulo, inače možda i nije. Čekaj. Ovamo trebam proći. A kako sad priđem ovaj stup? Evo ga. Znači dalje. Turn on the 2 gas pumps. Čekaj, gas pumps. Čekaj, gdje se to nalazi? Oj, nema smanjiti. Idem sad da tražim gas. Pumpe nekakvi, ne znam nijakav. To nije ovo. Znači ovo stvarno ne poznajem. Čekaj, da se samo kružim ili... Mama ne može, znači... Čekaj, smo ovdje bili već. Mislim da jesmo. Ne, nismo. Ili... A jesmo, znači ovom... da, bili smo. Znači ovdje smo bili, uglavnom, Znači, gdje sad? Idemo ovdje. I sada idemo ovamo. Samo. Prvom vrata nekako otvoriti. To naravno nije. To je zaključano. I ponovo će se vratiti na isto mjesto. Znači, oni moraju biti negdje ovdje.